Pa dok budem imao energije, dok ja osjećam da se radujem svakom treningu, dok ja osjećam da želim biti ispred ostalih, dok ja želim biti najbolji, onda moram to prihvatiti, takav izazov. Znači, još uvijek je to... Pa da, još uvijek mislim da mogu najbolji biti. Samo pita, provjerava, rekao pa sam svako 3-4 mjeseca da ćemo to postaviti pitanje. Pa, ko bi preuzeo ovako, svi danas vide tren u svijetu, samo pare, uzmi mi dobro igrače, onda sam ja dobar. Moja sudbina od Umaga, kad sam počeo kao trener i poslije u Italiji i tako dalje, gdje sam jako ponosim se na to. Imao sam hrabrost, dala sam, to mi je Bog odredio, da prekosim svemu i samom sebi ako treba i da uzimam one koji su otpisali ljudi, koji ne mogu. I da dokažem da i takvi mogu pobijediti. Kažem moju Istri, kažem, pitam, hoćeš ti gledati Istru? Kažem, koga da gledam? Ima i nekoga iz Zambije, imao 10 od 11, 10 stranaca jednog Istalina, Fonović, ne znam kako se zove. Ili, ne znam da sam povodio ime, jedan je bio. U prošlom kolu jedan. A budući da mi nemamo niti koncept razvoja sporta u Hrvatskoj, onda je to dozvoljeno. Hoćemo biti Amerikanci, a daleko smo od toga.